sami znamo, grad Zagreb uvijek dobar domaćin velikih sportskih manifestacija, a upravo ovaj Croatia WRC Rally je jedna od najvećih na svijetu. S oduševljenjem očekujemo najbolje automobiliste na svijetu. Čestitamo organizatorima dobro organizaciju i vjerujemo da će ove godine svi izazove nas odupreti na odgovarajući način i da će građani grada Zagreba i okolice svoga pratiti najbolji rally u svijetu. Puno uspjeha vam želim i naravno svima da u što većem broju prate i dođu na rally. Ugovor je važeći za ovu i za sljedeću godinu u sufinanciranju u iznosu gotovo 1 milijun eura po sezoni. Mi ćemo to iskoristiti svoje strane za promociju, ovakvi događaji se uklapaju u našu strategiju razvoja turizma, kao i vrhunska najava jednog događaja koji slijedi u travnom mjesecu 26. i 27.4. je drugi svjetski kongres sportskog turizma, tako da ne možemo poželjeti bolju uvertiru od ovoga gdje će dolaziti svi eminentni predstavnici autosporta i relija, a znamo kakav utjecaj relij ima na publiku i koliko gledatelja privlači svake godine, tako da sam stvarno uvjeren da će i ove godine biti najbolje organiziran organizacijski tim. Znam što radi, mogu stvarno sa radovostom reći da su praktički onaj role model koji drugi organizatori ovakvih manifestacija mogu i koriste u organizaciji. Suradnja je odlična i vidimo se i ove godine, ja sam uvjeren sljedeće. Puno je truda, muke, znoja, novaca bilo proliveno da se ovaj događaj dovede, a uvijek naglašavam da je tek sad pravi posao da to zadržimo u Hrvatskoj. Jer autosport privlači goste više platežne moći. Želimo zemlju koja se profilira ne u masovnom turizmu, nego u tom višem nivou turizma, jer to je ono što Hrvatska treba. Croatia Rally donosi upravo te goste u Hrvatsku. I zato mislim da svi zajedno moramo uložiti najveće napore, jer, kako kažem, svaki dan cijene sve više idu gore, pojavljuju se novi organizatori, znamo svi da smo uspjeli ovo izboriti u godini korone, da WRC dođe u Hrvatsku i tada je kalendar WRC-a bio dosta prazan. Sada je to druga situacija. Croatia Rally je postao klasik, čujem jako puno pohvala u svijetu, u motorsport svijetu, u Formuli 1 čuje se za rally. I mislim da su dečki napravili, ne dečki, nego cijela ekipa, stotine, čak i tisuće volontera, dužnosnika i svih zajedno, hitnih službi i svi koji čine rally, da su napravili odličan posao. Sportski mislim da nismo imali ni jednu kritiku, sigurnosno je na jako visokom nivou i sad je cilj da svi zajedno to zadržimo. Mi smo bili svjesni u što se upuštamo, već smo prije organizirali Croatia Rally, ali na jednom nižem evropskom rangu i Daniel i ja smo bili svjesni da nas to ne zadovoljava, da hoćemo nešto više, a to više je naravno svjetsko prvenstvo. Evo, prije 2 godine smo to ostvarili, organizirali prvu utrku koja je bila pod mjerama COVID-a, nije bilo malo gledatelja koliko smo mi mislili da bi moglo to biti, da će doći, ali opet je bilo puno više nego na svim dinamovim utakmicama. Tako da, prošle godine 310.000 po procjeni naše policije, ove godine kad smo ušli u Schengen i u Eurozonu, sve oni kojima je to smetalo da dođu u Hrvatsku, sad više to ne bi trebao predstavljati problem. Tako da očekujemo veću brojku od prošle godine, sad koliko će to biti, ovisi naravno i o vremenu, da li će biti lijep sunčan dan ili da mogu cijele familije doći sa djecom pogledati utrku, ili će biti kao i prošle godine onaj jedan dan da smo morali otkazati jedan brzina zbog magle. Evo, mjesec dana prije utrke, danas 20 stupnjeva, kad bi tako bilo za mjesec dana, onda bi bili oduševljeni. Mi se i dalje borimo da stabiliziramo taj naš proračun u ovim nesigurnim vremenima. Jest da nam je COVID i recimo svjetska kriza donijele, u stvari donijeli su nam
šansu da dobućemo taj WRC, a onda ga u relativno nesigurnim uvjetima moramo sad održati, tako da. Ali priča raste i izgleda dobro. Prva godina COVID mjere, kao što je rekao Marko, druga godina 9.4. su tek relaksirane COVID mjere, tako da vjerujemo da nam nije stiglo jako puno ljudi iz daleka. I u trenutku kad smo mi krenuli s našom medijskom kampanjom, prošle godine kreće ruska agresija na Ukrajinu. I u jednom trenutku, jedno tjedan dana do 10 dana, sve stoji tada, prošle godine, sve je stalo. Jer što su gledatelji od dalje dolazili, odnosno koliko poznaju u zemlju, bis ne znam, ali rat je za njih bio u Europi. Tako da sve to utječe na hrvatski turizam, na velike manifestacije koje su motiv dolaska gostiju u Hrvatsku. I ja se nadam ove godine jednoj mirnijoj godini da krećemo prema nekakvom stabilnijem i ekonomski i na sve druge načine vremenu. Tako da mislim da broj gledatelja može samo rasti. Nekako vodimo onim Portugalom koji je uspio ostvariti 1,5 milijuna noćenja vezanih uz svoj WRC i njih posjeti preko 900 tisuća ljudi imaju na svojoj utrci. To je rekord iz 2019. kasnije se naravno to pokvarilo, ali sad se te brojke vraćaju. Ja se nekako nadam da ćemo mi iz godine u godinu rasti, da bi ove godine možda mogli ići čak i na do pola milijuna gledatelja. E, to je ključno da se etabliramo i dalje, da se dokazujemo svake godine da možemo i dalje produžiti našu suradnju i sa ministarstvom i s gradom Zagrebom i sa ostalim našim partnerima, bez kojih ovo svega ne bi bilo. Lokacije kao lani, Drežnik pod Opičkim, Sveti Martin pod Opičem, izlaz Klinča sela lani, vrlo blizu Zagrebu, nekakvih 20 km udalje. U petak vozimo gotovo identičan koncept kao što je bio i lani, krećemo se Žumberačkim gorjem, Mali Lipovec do Tajnici, zatim brzinac tzv. Budinjak koji smo produžili 5 km, stoje draga do Hartija, idemo u Krašić, Vrškovac i iza toga Pečurkovo brdo i Mrežnički Novaki. I u subota je u stvari dan koji smo mijenjali najviše u odnosu na prošlu godinu. Krećemo sa jednim vrlo zahtjevnim i dugim brzinskim ispitom Kostanjevac, Petroš Vrh. Iza toga ćemo ići u Vinski Vrh, Live TV stage, i nakon toga radimo takozvani connection stage prema Flatku. Flatak nam je bio dosta udaljen prošle godine, pa uvađujemo u stvari još jedan brzinski ispit u Primorsko-goranskoj županiji, Ravna Gora Skrad, zatim Flatak, ponavljamo taj jedan cijeli krug, vraćamo se u Zagreb. I nedjelja je čista predstavka prošle godine, Prakućan Vrhno i Kumrove Zagorska sela, zatim ciljna rampa će biti ovdje kraj Gilinje zgrade. Ono što bi još napomenuo, headquarter natjecanja će biti ovdje u INI, press centar će biti nasuprot INE u MSU i pozivamo svakako sve gledatelje naše, strani već to znaju, sa našima treba dosta raditi, da smo sve brzinske ispite dolaze 3 sata prije, kako bi se izbjegle gužve i kako bi sve proteklo sigurno, kažemo da je, u stvari smo sigurno da bi dobro.